29. žetvar 2024. gospodovo leto. Zef u Skalici. 6 mjeseci ovdje ografovan u autu. Pola godine. Prekrasno. 5 km do češke granice. To je kastel Tilviger, crkvić neko staro. Carstvo. Ovaj centar, stavio centar. Kutivče više gostaje sa kockata. Moj bito podsjeća. Sa kocka više ceni. Neba najkad. Asfaltira sve poslije to. Vrem dobro še go sredi. Благодарам Господа. Се погоди. Идвам от църквата на центъра. Yeah. Skalica. Carov. Pred domom Fulera je Leon. Širok to, kako se ide, tu si fontančin. Ne smeta vidjeti fontanje, ne smeta istorija znamenitosti. Čekaj, ovo krasa grada. Glupaci. Jeste ti še saka se da uništa. Prekrasno.